spoznali smo problem mladih u Žepču, nezaposlenost, mladi nam odlaze iz općine i tako dalje. Zbog toga mi se zalažemo da bolje sutra mladih i da mladi nam ostaju tu u općini. Pozivamo sve mlade i sve cijelo stanovništvo općine Žepče da izađu 7.10. na izbore i da nas podrže. Slušaj srce, spasi Žepče.